Odbor za ekonomsku i monetarnu politiku Europskog parlamenta istaknuo je kako se Unija treba pripremiti za uvođenje digitalnog eura, ali uz strogo vođenje računa o sigurnosti, uključivosti te stabilnosti financijskog sustava. Zastupnici su raspravljali o nedavno predstavljenom izvješću Europske središnje banke u kojem se ističe da bi digitalni euro mogao pomoći tamo gdje su drugi načini plaćanja postali nedostupni, strani oblici elektroničkog novca prešli u vodstvo ili su građani napustili gotovinu. U raspravi je istaknuto da bi plaćanja digitalnim eurom trebala poštivati važeća pravila o sprječavanju pranja novca te borbi protiv porezne evazije te da bi digitalni euro trebao biti dopuna gotovini, a ne zamjena za nju. Europarlamentarci su u raspravi istaknuli kako je jasno da Europska središnja banka treba razmišljati o modernizaciji i elektroničkim načinima plaćanja, pogotovo s obzirom na konkurentske inicijative poput Facebookove Libre ili kineske digitalne valute. Europska središnja banka pokrenula je 12. ovog mjeseca javno savjetovanje o prednostima i poteškoćama koje se očekuju u vezi s izdavanjem digitalnog eura. Usporedno s javnim savjetovanjem započela je i eksperimentalna faza kojom se međutim neće dovesti u pitanje konačna odluka Samsung Galaxy Z Fold 2 5G pametni je telefon uz kojeg možete multitaskati lakom kontrolom rasporeda zaslona i istovremenim otvaranjem više datoteka iz iste aplikacije. Stvaranje impresivnih fotografija i videozapisa sada je još lakše, a mnoge će razveseliti i mogućnost snimanja bez ruku. Samsung Galaxy Z Fold 2 5G pruža i potpuno novo iskustvo s dizajnom uz kojeg ćete osjećati kao da imate dva uređaja u jednom. Dok je pametni telefon sklopljen, veličina zaslona je 6,2 inča, a za potpuni doživljaj sadržaja Otvorite zadivljujući 7.6 inčni zaslon koji je izrađen od iznimno tankog savitljivog stakla. Na velikom zaslonu možete neometano koristiti sve aplikacije jednako kao i kada je pametni telefon sklopljen. U novom broju časopisa Poduzetnik pročitajte ostvaruje li se upravo ovih dana ona kineska da bog da živio u zanimljiva vremena. Sadržaj obiluje je intervjujima sa zanimljivim ljudima, mudrim mislima, rođenima u koroni, kao i odabranim temama koje su za poduzetnike ovog doba neizbježne, kako se postaviti u novonastaloj situaciji, kada ćemo prestati govoriti da je nešto odgođeno zbog pandemije, dolazi li vrijeme neke nove ekonomije, imamo li prave uzore u društvu, koliko danas vrijede informacije i koliko je važno povezivanje po zajedničkom mindsetu. Umrežite se s uspješnima i ostanite na izvoru poduzetničkih informacija uz časopis Poduzetnik i sve naše projekte s so oznakom kvalitete Poduzetnički mindset.